Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Povodom Dana grada Požege i Grgureva u Požeškom kazalištu je održana svečana sjednica Gradskog vijeća. Sjednicu je otvorio predsjednik Gradskog vijeća grada Požege Nino Smolčić, nakon čega je predstavljen kratak film o projektima koji su provedeni na području grada u proteklih godinu dana. I ove godine dodijeljena su javna priznanja laureatima. Kolektivne nagrade su dobili Glazbena škola Požega, javno-vatrogasna postrojba grada Požege, tvrtka Agronom, dok je godišnju nagradu dobio glazbenik Zvijezdan Marjanović, povelju humanosti Vera Šimunović te nagradu za životno djelo dr. Anton Lovrić. Prisutne je pozdravio i gradonačelnik Vedran Eferović. Zahvaljujem se svima koji su nam pomogli u provedbi naših planova u gradu Požegi. Vjerujem kako ćemo uz dobru suradnju nastaviti ostvarivati naše planove u budućnosti. Svim sugrađankama i sugrađanima, dragim Požežankama i Požežanima, ovom prigodom čestitam Dan grada Požege, naše Grgurevo. Vlada je u četvrtak na 218. sjednici usvojila skandalozan prijedlog zakona o stečaju potrošača, popularnijeg znanog kao Zakona o osobnom bankrotu. Osobni bankrot moći će zatražiti svi koji najmanje 3 mjeseca nisu u stanju podmiriti svoje dugove, koji su veći od 30.000 kuna. Isto vrijedi i za one koji obavljaju samostalnu djelatnost s dugom do 100.000 kuna. Cilj je osloboditi prezadužene građane dužničkog ropstva. No, kako je na sjednici Vlade istaknuo ministar Miljenić, zakon nije čarobni štapić. Nitko ne može računati da će mu stoga biti oprošteni svi dugovi. Ovo će biti težak proces i za dužnike i za vjerovnike. Jasno je da i taj potez vlade koji sad najavljuje zapravo jedan od predizbornih poteza, no to sve skupa neće olakšati stanje u zemlji sasvim sigurno, pa tako i ovaj zakon. On će samo omogućiti vrlo rijetkima koji bi bili u izrazito teškoj situaciji ako bi nastavili dalje živjeti pod ovrhom, pod blokadom i ovrhom i tako ne znamo dugi niz godina, za takove će to vjerojatno biti izlaz. Slavonski Brod dobio je prvo profesionalno kazalište nakon 60 godina. Riječ je o neformalnom kazalištu Slavonski Brodvej, čiji su osnivači profesionalni glumci Matej Safunđić i Luka Stilinović. Sinoć su se prvi puta službeno predstavili javnosti i tako otvorili novu stranicu u kulturi grada na Savi, koji nakon dječjeg kazališta Ivana Brlić-Mažuranić i satiričkog kazališta mladih sada dobiva prvu privatnu i profesionalnu kazališnu kuću koja će izvoditi predstave za odrasle. Mi smo od samog početka našeg školovanja, zapravo nam je bio i plan vratiti se ovdje u Brod i pokušati pokrenuti nekakvu profesionalnu scenu, zato što mislimo da jednostavno to gradu ovakve veličine i treba i potrebno je definitivno. Kod amaterizma, amater je uvijek problem, ne može se svaki dan imati probe i to je ipak hobi. Nama to nije hobi, mi od toga ćemo živjeti, mi od toga živimo. Ja moram spomenuti da sve ovo isto ne bi bilo moguće, to jest ne znam koliko bi se usudio sve ući da nije bilo i satiričkog i Silvija da pripomognu na koji god način mogu, pa tako i da se nađu neka sredstva za nas dvojicu, tako da je nekako to olakšalo otvaranje umjetničke organizacije. Nakon poraza u Ivankovu, Marsonija već ovoga vikenda ima dobru prigodu za povratak na vrh poretka 4. Hrvatske nogometne lige. U goste sutra na stadionu za Savu od 15 sati stiže Našk, 7. ekipa u prvenstvu. Brođani su poraz od Bedema ostavili iza sebe. Realno se tek nadaju da bi klub iz Ivankova mogao kiksati u Osijeku kod vrlo dobrog Metalca. U tom slučaju pobjeda protiv Našičana ih nakon samo jednog kola vraća na vrh. Trener Ostojić ističe da je za to ovoga vikenda sve spremno. Igrači su, kada je riječ o zdravstvenom stanju i kartonima, spremni. Igramo kod kuće, moramo poduzeti sve u igračkoj moći, u našoj moći igračkoj da to pobjedimo. Pa riječi o protivniku? Pa ekipa Načka solidna, čvrsta ekipa koja se zna dobro braniti, pogotovo je teren će im ići u korist, ali koji odgovara ekipi koja se brani, ali kao što sam rekao, mi smo domaćini, mi smo 16 kola smo bili na prvom mjestu i trebali da ćemo sve od sebe da pobjedimo tu utakmicu. Do kraja dana očekuje nas pretežno oblačno vrijeme, mjestimice uz malo kiše. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 4 i 9 Celzijevih stupnjeva.
Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti, želimo vam ugodan nastavak dana. Lijep pozdrav!